Što mi je? Pitanje koje postavlja muški lik u animiranom filmu emitiranom u subotu na HRT-u 3. Imaš spolne osobine muškarca, ali žena si. To je to. Medicina ti može pomoći feminizirati tijelo, no neće biti lako. Ovako ne mogu dalje. Učinimo to. Svijet me vidi kakva jesam. Vrijeme je za promjenu spola, odgovara liječnici muškarac. Inače, ovo vam je bio dio crtića koji se zove Drske djevojke, koji je bio prikazan oko 14 sati, ovdje piše konkretno, u subotu. I sad taj crtić je izazvao reakcije poput tata, zašto su Barbie odsjekli pimpeka i slično. No HRT ne vidi ništa, konkretno gospođa Rahela Štefanović. Kaže da je Drske djevojke, dakle Drska djevojka, iako je bila muškarac, dakle to je drzak muškarac koji je postao djevojka, drska djevojka, kaže kako taj crtić govori o snažnim ženama koje su mijenjale povijest. Ovdje se jako nazire seksizam jer znamo da danas ne postoje muškarci i žene, dakle postoji masu spolova i grozno je tek tako generalizirati ženu koja nije žena, koja je možda neki 17. spol, dakle ne ova dva biološka jedina prava, nego ovi izmišljeni. Ali oni su svejedno to nazvali dosta drsko, drska žena. I sad, Rahela konkretno, ona je glavna urednica televizijskih kanala HRT-a te međunarodnog programskog kanala koja je na ove pozicije stigla u ožujku prošle godine. Dobro došla, draga Rahela, kreni sa indoktrinacijom djece. Uglavnom, kaže da sporna ta epizoda Drske djevojke govori o Christine Jorgensen, bivšem američkom vojniku koji je 50. godina promijenio spol i sad pazite ovu rečenicu i postao aktivistica. Dakle, isti subjekt je u istoj rečenici prvo bio muško, ali pred kraj rečenice je već sada žensko i postala je dakle aktivistica Christine Jorgensen. I kaže, bio je, ovo je sad dosta zbunjujuće, kaže bio je prva osoba u SAD-u poznata po tome što je promijenila spol. Kaže, također uredništvo HTV-a naglašava da je riječ o visoko kvalitetnom sadržaju koji promiče temeljne vrijednosti kao što su sloboda, ravnopravnost, suživot, vjersku i rasnu toleranciju, borbu za ljudska prava i tako dalje. Ovdje ne piše klimatske promjene, nadam se da su i klimatske promjene dio ove priče jer ne možemo nigdje bez klimatskih promjena, jel tako? I ovdje sad piše ovako, svaka epizoda obrađuje neku stvarnu ženu, opet HRT sa seksizmom, ne možete reći žena za neko ko možda i nije bio žena jer možda je uzeo neki od novih spolova. Sve je danas, ljudi dragi, moguće. I sad uglavnom kaže, prikazuje te stvarne žene i kaže, serijal ne samo da ne vrijeđa osjećaje gledatelja, već naprotiv, na sofisticiran i zabavan način prikazuje crtice iz povijesti koje su dovele do ovog našeg trenutka u kojem napokon svi, barem u demokratskim društvima koji smo mi sretnici, zar ne, uživamo jednake slobode. Poručili su za Slobodnu Dalmaciju s državne televizije. I da vas ja sad ne zadržavam previše, idemo mi na crtić koji je također prikazan, ako to nije isti, uglavnom dosta je zanimljiv crtić koji može, ponavljam, izmamiti reakciju djeteta koje kaže, tata, zašto su Barbie odsjekli pimpeka? Ali idemo mi na crtić. Doviđenja. Ovo je Đurđa koja je na prosvjedu. Đurđa je na prosvjedu i onda se sjetila u biti da nije na prosvjedu, nego je došla kući i onda možete vidjeti da ju je obiteljski ručak naljutio. Inače, u sredini ove sličice, dakle, iznad dvoje ove najveće djece je u biti dno križa koje stoji, dakle, možemo reći da je katolička obitelj u igri. I ona, obzirom da je ljuta jer ne može podnositi mirni obiteljski ručak, ona povlači, radi teror u svojoj kući, kaže, ne samo moje tijelo i moj život je moj. Nitko ne zna odakle ovo došlo, ali ona je poludila i dakle napravila teror, napravila možda doživotnu traumu za svoju djecu. I onda je shvatila da mora doći do promjene. Shvatila je da se mora promijeniti jer dosta je tog obiteljskog ručka, dosta je te obitelji koja, evo, ruča zajedno, dakle jedna obitelj, muž, žena, dvoje, odnosno pardon, četvero djece.
I imamo novu Đurđu. Ako možete vidjeti razliku, Đurđa ovdje imala križ, riješila se križa, riješila se tog tereta naša Đurđa. I šta Đurđa radi? Đurđa okuplja djecu, skuplja ih, ovaka nova cool kakva je. U biti, otima djecu tati, usputno im govori kako je tata toksičan i kako je mama na pravom putu. Otima ih, ponavljam, i ide, dakle, kao i svaka druga hrabra žena, odnosno, da, sprema stvari i ajmo na put. I sad stiže u novi dom i kaže, volim svoju djecu, ali i slobodu. Kao prava brižna majka, ne pita se, vole li u biti možda ta djeca svog netom napuštenog oca, ali to je odlika hrabre žene da uzme stvari u svoje ruke i da postroji djecu koje je otela od svog oca i kaže, volim vas, ali volim i svoju slobodu. Jel vi volite oca? Pa, kog to boli k***c. Dolazi Smiljka i žvale se pred djecom. Kakav predivan trenutak, kakav predivan trenutak za djecu koja su tek netom izgubili svog oca prekrasno prije nekoliko sati i sada gledaju kako majka, nova majka bez križa, nova cool majka, ljubi svoju ženu novu, curu, kako god. Bez da su pitali djecu što misli o tome, kaže, s djecom se seli u Montreal. A odjednom kaže, jer to je aktivna, snažna, osnažena žena. Trebamo feministički pokret jer ćemo odvojene izgubiti. I druga kaže, živjela novo, nova cura, nova partnerica. I sad odjednom dolazi i Tereza. Tereza izlazi iz ormara i kaže, trebam pobaciti. Ali rekla to jako tiho. Ali osnažena žena Đurđa kaže, ne šapči. Poprilično salutira kao neke vođe iz 40-ih godina, samo što ispada kao da ovdje prozor drži. No, kaže, ne šapči, viči, zajedno ćemo naći rješenje da se riješimo tog fetusa kako bi ti bila još jedna snažna i osnažena žena. Svaka čast, svaka čast, HRT-u svaka čast. Ja se, doista, doista. Kao što su primjerice 90-ih huškali na rat i tad su budili domoljublje, ali ne iz pravih razloga po mom skromnom mišljenju, nego iz nekih drugih razloga, ti razlozi su prestali 2000. godine kada odjednom dolazi do smjene ne samo u Hrvatskoj, nego u raznim zemljama po pitanju okretanja tih tranzicijskih, naravno ex-komunističkih, socijalističkih zemalja, tranzicija ka Europi koja normalno uključuje ljevicu. Nakon toga imali smo medije koji su bili alatka u jednoj propaloj pandemiji, svinjskoj pandemiji, pa smo ih imali u vezi klimatskih promjena kako već 50 godina govore kako ćemo svakih 10 godina završiti ispod mora, do sad se još nije to dogodilo. Onda smo ih imali kao aktiviste farmakomafije koja je provodila teror nad svima nama protekle 3 godine i namjeravaju ga raditi opet. Plaćat pretplatu javnom servisu zvan HRT, inače hibridni javni servis, jer dragi ljudi, inače imate komercijalne televizije, imate javne televizije, one bi, kako Zoki Milanović kaže, kao košer bi trebale biti izrezane, odvojene jedna od druge, ali HRT je uzeo prednost javne televizije, tako da grabi i svih onih ljudi koji još nisu otkazali svoju pretplatu, grabi te novce svaki mjesec, a usputno i grabi od svih mogućih sponzora i onda budite sigurni da će biti kritični i da će biti svoj kao javni servis kako bi poslali pravu poruku koja u biti, od koje u biti narod, odnosno ljudi kojima ide poruka, bi trebali imati neku korist. Hvala vam što ste pratili ovu epizodu, svakako se čitamo i gledamo i u budućnosti. Lijep vam pozdrav!